Poštovani gledatelji, srdečan pozdrav, pratite još jednu ekoformu. Evo što vam donosimo u današnjoj emisiji. Solinski osnovnoškolci na izvoru Jadra obilježili svjetski dan voda. Stopa odvajanja otpada u Kaštelima na čak 13%. Uskoro se otvara i drugo reciklažno dvorište. I stanovnici okruga više će plaćati odvoz smeća. Ostanite s nama u narednim minutama. Povodom svjetskog dana voda, učenici Solinske osnovne škole Kralja Zvonimira organizirali su i proveli školski projekt Voda koja pokreće. Projekt je objedinio aktivnosti nastavnog predmeta priroda i nastavnog predmeta tehnička kultura, te terenske nastave provedene na izvoru rijeke Jadro. Danas smo ovdje povodom školskog projekta, jednog školskog projekta kojim smo koordinirali nastavni predmet tehnička kultura te prirodu i društvo. Isto tako povezali se sa vodovodom koji nam je na kraju i udijelio mogućnost da dođemo ovdje pred izvor rijeke Jadro kako bi veličali to jedno plavo bogatstvo, jedno plavo zlato koje mi raspolažemo u jako dobrim količinama u Republici Hrvatskoj, a to je voda. Zbog toga smo tu da naučimo ono što je najbitnije, a to je kako očuvati svoj okoliš, kako očuvati to bogatstvo za buduće generacije. Pa zato polazimo baš i od naših najmlađih, od učenika od naše osnovne škole. Ovdje su učenici razredne nastave i učenici predmetne nastave i uvijek pokušavamo koordinirati naše aktivnosti tako da oni stariji prenose neka saznanja na mlađe i da međusobno rastemo kao društvo u cjelini. Što se tiče same vode, razlog je toga i našeg dolaska ovdje kada spoznamo nekoliko činjenica vezano za vodu. Primjerice, mi se zovemo plavim planetom jer smo 70,8% otprilike puni tom vodenom masom. Međutim, često zaboravimo da samo 2,5% otpada na slane vode, odnosno na slatke vode, a to su one vode iz kojih iskorištavamo vodu za piće. I to samo 1% od tih 2,5% je upotrebljivo za potrebe čovječanstva. Stoga želimo učenicima još jednom naglasiti i napomenuti koliko je jako bitno pravilno gospodarenje vodom i pravilna upotreba za dnevne potrebe. Na izvoru rijeke Jadro pridružili su im se i djelatnici Vika, koji su održali edukaciju vezanu za vrijednost i zaštitu vode. Pa evo, na tome trebamo raditi da budemo svjesni koju kvalitetu vode mi na ovome području imamo i upravo na tome vodovod u suradnji sa osnovnom školom i s edukacijom djece da ukažemo na važnost očuvanja, znači, prirodnih podzemnih voda koje imamo na ovome području. I mislim da možemo stvarno biti jako zadovoljni i to su pokazale zadnje analize koje su na Boderec projektu, znači projekat Europske unije u kojem je sudjelovalo desetke zemalja i dokazano je da stvarno imamo jednu od najkvalitetnijih voda i evo ovo je dan kada trebamo biti svjesni toga da vodu moramo čuvati. Učenici su na izvor rijeke Jadro donijeli plakate izrađene uz pomoć učiteljice Simone Lucić. Plakate koji slave vrijednost vode i kojima se ističu važne činjenice vezane za vodu. Pa potrebno je piti najmanje 8 čaša dnevno, kao radi ljudske, da bi tijelo imalo dovoljno tekućine za rad, a većina ljudi ne pije niti 3 čaše dnevno, što nije dobro, što nije zdravo za naše tijelo. Voda je jako potrebna za naš organizam i ako naše tijelo nema dovoljno tekućine, ne može raditi sve što bi moglo i sa tekućinom. Pa kao ljudi trebali bi više se brinuti o vodi, posebno na svjetski dan voda. Bar jedan dan u godini da ne bacamo smeće. A, na primjer, plastika je najveći neprijatelj voda i općenito prirode. Kao plastične boce, najbolja stvar koju možemo napraviti po tom pitanju je da recikliramo. To znači da ambalažu, plastiku bacamo i ona se opet može obnavljati da dobijemo novi proizvod. Ovom prigodom učenici su isprobali i tehničku tvorevinu, vodenicu, koju su sami izradili. Učitelj Milić objasnio nam je na koji princip radi. Evo, što se tiče tehničke tvorevine koje učenici izrađuju, u stvari riječ je o jednostavnim mlinicama. Vidite da je tu vodeni kotač koji se rotira i samom to rotacijom uzrokuje napomicanje ovog ovdje dijela, a on je
u stvari simulacija kovačnice, onih načina kovanja metala koji se, ma čak i na nekim podnebljima i danas koriste. Materijal koji smo koristili, to je najjednostavniji i dostupan materijal, osim stiropora, odjevan je korištena i korišten je tetrapak, tako da smo upotrijebili neke materijale koje bi inače učenici možda ostavili negdje, bacili i tako dalje. I evo, od toga svega dobijemo jednu zanimljivu tehničku tvorevinu, njima zanimljivu za igru. Vidite, dok voda rotira ovaj kotač, ovdje vam se okreće, znači odrađuje svoju akciju i sama kovačnica. Eto, tako smo, na taj način smo pokazali učenicima, postoje razna postrojenja, od ovih najjednostavnijih početnih upotrebi, tako i kasnije do hidroelektrana i drugih načina iskorištavanja vode, jer vidite, voda ne samo da je nekakav medij koji utječe na pokretanje stanica u čovjekovom organizmu, isto tako je i medij koji omogućava prijenos raznih mehaničkih konstrukcija i stvaranje novih oblika energije. Stoga je njegujemo, pazimo na nju, znamo koliko je to veliko blago. U popodnevnim satima nastavljena je i druga faza projekta. Naš projekt je razdijeljen na dva dijela. Jedan je ovaj jutarnji dio jer nam je dostupno bilo fizički doći ovdje na izvor rijeke Jadro, a u popodnevnim satima nastavljamo u radionici tehničke kulture izrađivati tehničke tvorevine koje su povezane sa vodom i sa načinom pokretanja istih putem vodene mase. A osim toga, tu je za učenike jedan kviz provjere znanja da vidimo koliko su oni usvojili ovdje terenski i koliko su usvojili od tih teorijskih znanja u učionici. Dnevna potrošnja vode u prosjeku iznosi oko 140 litara, od čega svega 3 do 6 litara za piće i hranu, a ostalo za druge potrebe čovjeka. Definitivno možemo djelovati na pravilnu i umjerenu dnevnu potrošnju vode, kojom bi uvelike pridonijeli zemlji i čovječanstvu. Svjedoci smo da su Kaštela iz godine u godinu sve čišći grad. Gradska tvrtka Zeleno i modro je prije nešto više od 2,5 godine i službeno otvorila prvo reciklažno dvorište, a tijekom ove na području Sučurca trebalo bi niknuti još jedno. A od kada je otvoreno prije 2,5 godine, građani sve više i više dolaze, u sve većem broju dolaze na reciklažno dvorište i mogu reći da su prepoznali kvalitetu tog načina odlaganja otpada i korisnost odlaganja tog načina otpada. U ove dvije godine broj korisnika, kao što sam rekao, se stalno povećava iz mjeseca u mjesec. Posebno povećanje smo registrirali sad od 1.1. ove godine, nakon što smo uklonili kontejnere za glomazni otpad sa javnih površina. Tako da nam se ovaj broj dolazaka na reciklažno dvorište, broj dnevnih dolazaka povećao preko 50%, a sama količina doveženog otpada je porasla preko 25% na reciklažno dvorište u Rudinama. Ta slika će još biti bolja nakon što se otvori reciklažno dvorište u Kaštel Sučurcu kod cementare, koje je planirano za ovu godinu, znači za prvu polovinu ove godine. Iako su s gradskih ulica uklonjeni svi glomazni kontejneri, pojedini neodgovorni građani na tim lokacijama još uvijek ostavljaju svoj otpad. Naiđemo na takve slučajeve, ali mogu reći da je situacija puno bolja i ljepša nego što je to bilo kad smo imali postavljanje kontejnera za glomazni otpad na javnim površinama. Na sva mjestima gdje su bili, gdje su uklonjeni, postavljen je video nadzor, tako da je to sad sve pod nekakvim nadzorom i nema više toliko ni glomaznog otpada, ani miješanog komunalnog otpada na tim mjestima, jer znalo se događati, puno slučajeva je bilo, da bi ti kontejneri za glomazni otpad bili puni kućnog miješanog komunalnog otpada, znači pojedini korisnici, rijetki, su znali da bi izbjegli nekakvo dodatno plaćanje tog varijabilnog dijela, ubacivati svoj miješani komunalni otpad, svoj kućni otpad u te kontejnere za glomazne. Nakon uspješno provedenog najvećeg projekta Svaka kuća, svoja kanta, krenulo se s postavljanjem polupodzemnih spremnika koji se nalaze na nekoliko lokacija. Neki su krenuli s radom, neki kreću uskoro. Što se tiče polupodzemnih spremnika, postavljeni su
u Kaštel Štafiliću i Kaštel Novom i oni su počeli raditi 1.1. ove godine. Također je postavljen, dva komada su postavljena u Kaštel Lukšiću. Oni su počeli raditi 1. veljače ove godine. U Gomilici je također postavljen i počeo je raditi 1. ožujka, znači sad prije nepunih mjesec dana. Sa postavljanjem idemo dalje. Postavljeni su u Kaštel Starom, u Luci u Kaštel Starom. Oni će početi raditi do početka sezone, do 6. mjeseca. Također je postavljen u Kaštel Kambelovcu, on će početi krenuti, imamo već fiksni termin 2.5. za Kambelovac i očekuje nas kroz ovaj mjesec postavljanje tri komada polupodzemnih kontejnera na tri lokacije u Kaštel Sučurcu. Oni bi isto tako trebali do početka 6. mjeseca kroz prvu polovinu 6. mjeseca početi raditi. Nakon toga zaista više nema niti jedan kontejner za miješani komunalni otpad na javnoj površini. Mi smo se hvalili da smo pomakli sve kontejnere, da smo podijelili sve kante. Ostali su prošle godine još tih nekoliko kontejnera uz obalu za ove naše sugrađane koji nemaju fizičku mogućnost za primiti kante. Nakon ovog postavljanja polupodzemnih kontejnera i oni će biti uklonjeni, tako da je kompletan sustav trajno zatvoren i znači sve evidencije o otpadu će biti jasne i očite. U planu je i izgradnja kompostane. Ićemo za koji dan delegacija iz grada i Zeleno i Modro iće u posjet nekim kompostanama u Austriji i Sloveniji, malo da prikupimo njihova pozitivna iskustva. I nakon toga krećemo u izradu potrebne dokumentacije za izgradnju kompostane ovdje na području Kaštel Štafilića. U prva dva mjeseca 2022. godine postotak odvajanja otpada porastao je na skoro 14%. Podsjetimo, kada je tvrtka Zeleno i Modro tek krenula s radom, odvajanje je bilo manje od 1%. Komunalna tvrtka Rude odnedavno se nalazi na novoj adresi. Novi prostor veličine oko 60 kvadrata nalazi se u neposrednoj blizini prostora u kojem su prije bili. Trgovačko društvo Rude je u 100% vlasništvu općine Okrug i u 10. mjesecu prošle godine je s ugovorom s općinom Okrug potpisalo ugovor za nove prostorije koje su u biti prostorije bivšeg poštanskog ureda. Radi se o prostoru od nekakvih 60 kvadrata. Trgovačko društvo Rudej unutra je u ova zadnjih par mjeseci uređivalo prostor. Zaposleno je 5 osoba koje trenutno i rade. Ljudi koji dolaze u trgovačko društvo Rudej će nas lako pronaći. Nismo daleko otišli od prijašnjih prostora, samo ulaz do i naravno sve ono radno vrijeme koje smo imali do sada, znači ponedjeljkom, petkom od 8 do 2, izuzev srijede, jer sa srijedom se ne radi sa strankama, mogu doći tu kod nas. Bilo kakvo pitanje koje imaju, preuzeti ove vrećice za odvojeni prikup, uzeti novi raspored za ovu godinu, bilo kakvo drugo pitanje u vezi glomaznog otpada, rada reciklažnog dvorišta, mogu dobiti tu kod nas u novim uredima. Radi usklađivanja sa novim zakonom, tvrtka je morala mijenjati cijenik svojih usluga. Općina Okrug zajedno sa trgovačkim društvom Rude je uskladila se s novim zakonom o gospodarenju otpadom koji je izašao u srpnju prošle godine. Općina Okrug je do kraja prvog mjeseca ove godine trebala donijeti novu općinsku odluku koja se uskladila sa novim zakonom. Nakon dobivanja, odnosno izglasavanja vijeća s te nove odluke, trgovačko društvo Rudej je napravilo javno savjetovanje o novoj cijeni u periodu od mjesec dana, što je isteklo prošli tjedan. Sada čekamo suglasnost načelnika na novu cijenu. Nova cijena za kategoriju kućanstva, odnosno onu prvu kategoriju po novom zakonu, je 65 kuna za paušal i 10 kuna je podizanje spremnika.
Druga kategorija, važno je napomenuti da u toj drugoj kategoriji po novom zakonu, s čime se mi ne slažemo, smatramo da bi, odnosno iznajmljivači apartmana, trebala biti nekakva zasebna kategorija. Zakon ih je stavio u istu kategoriju sa bilo kojom pravnom osobom, znači i sa bilo kojim samoposlugom, bilo kojim kampom, ili stavio ih jednostavno u istu kategoriju, i to je nezahvalno nama kao davatelju usluge da definiramo cijenu. Godišnji troškovi prikupljanja otpada i zbog same ove situacije gdje je cijena i odlagališta otpada i goriva i ne znam svega u zadnje dvije godine išla enormno gore. Iz tog razloga sama cijena koja je definirana za tu drugu kategoriju je 120 kuna paušal, s tim da i cijena podizanja, govorimo kad je podizanje u pitanju, govorimo o 10 kuna cijeni za spremnik od 120 litara. Cijene za spremnike od 240, 360, 1100 litara su također definirane zasebno. One tako iznose za 240 litara iznosi 25 kuna, za 360 50 kuna i za 1100 litara iznose 150 kuna. Govorimo, ovo su sve cijene s PDV-om. Znači, da je građanima lakše razumjeti, ovo su sve cijene koje njihov konačni račun bi trebao glasiti. Volio bih da građani više koriste reciklažno dvorište, istaknuo je Buličić. Pa evo, reciklažno dvorište je počelo s radom, evo, u peti mjesec će biti dvije godine. Ja bih iskreno volio da građani, odnosno sugrađani naši, malo više koriste to reciklažno dvorište, a ne samo da se oslanjuju na ove vrećice koje mi dajemo. Znači, da ono je otvoreno zbog njih, mogu slobodno doći gore, javiti se, ostaviti onu vrstu otpada koju imaju, da vide kako to funkcionira, da odvoje na onaj način na koji se to radi. Stopa odvajanja, mi se trudimo to povećati svake godine. Radimo nekakve naše priručne sortirnice u reciklažnom dvorištu gdje se mi trudimo da naši djelatnici ono što pokupe na terenu nastoje to i odvojiti pravilno u spremnike za što je to i predviđeno. Višu stopu odvajanja možemo postići ako otpad pravilno odvajamo za kraje, istaknuo direktor.